osobno ime. Hvala vam što ste večeras došli ovdje da prisustvujete ovoj svečanoj manifestaciji koja se održava povodom dana općine Đurđenovac i obilježavanje dana Svetog Josipa, zaručnika Blažene Djevice Marije. Iako vjerujem da vi svi znate povijest, vjeru, pročitala bih vam dioci kudu Jasna Šapkinovci i kudu Đurđenovac. I eto, što drugo da kažem nego prepustit ću vas u ruke naših kudova. Nadam se da ćete uživati u programu koji smo vam pripremili i za početak bih pozvala kud Đurđenovac da nam se pridruži ovdje. Hvala.
Dame i gospodo, kut Zagorci.